Evo, dobar dan svima. Hvala što ste došli na ovu redovnu konferenciju za medije i evo, jako nam je drago da je možemo iskoristiti da otvorimo radove na izgradnji bazena u Španskom, koji se čeka i koji se obećava već, a zapravo više od 20. Najveći gušt, to uvijek govorim, je napraviti takozvane projekte 20. To su projekti koji se obećavaju barem 20 godina i niko ih nije realizirao i onda ih mi realiziramo i to mi je nekako najveći gušt i najveći izazov. Prvo bih pozdravio naravno sve ovdje prisutne, vas predstavnike medija, dogradonačelnika, predsjednika vijeća gradske četvrti gospodina Zelenića. Isto tako ovdje su i drugi predsjednici vijeća gradske četvrti, vidim i saborske zastupnike neke i predstavnike mjesnih odbora. Isto tako bih pozdravio sve kolege iz gradske uprave, prvenstveno gradski ured za obnovu i izgradnju koji će koordinirati same radove, ali isto tako tu su i predstavnici gradskog ureda za obrazovanje, sport i mlade. Te sigurno još neki, evo tu je i direktor, ravnatelj ustanove za upravljanje sportskim objektima i pročelnik isto tako gradskog ureda za promet, znači puno nas je ovdje, zato što je puno ljudi radilo na ovom projektu kako bi se sve ovaj nakon dugo godina pomaklo s mrtve točke kako bi se ovo moglo realizirati. Priča o ovom projektu je počela, kažem, prije više od 20 godina kad se počelo obećavati prvi bazen na zapadu grada, međutim nije bilo ili novca ili političke volje. Krenulo se u natječaj arhitektsko-urbanistički 2017. godine, na temelju njega su projektanti, čini se, 2018. godine pobjedili na tom natječaju. Pa je onda postoji jedan rok do 2019. i onda je stvar nekako više manje stala. I evo, mi smo odlučili da to pokrenemo s mrtve točke i da realiziramo ne samo ovaj bazen, nego ovo je zapravo šire od bazena, ovo je zapravo kupalište. Ono je primarno ne samo za sport, nego isto tako za rekreaciju građana. I ono što kaže ključna stvar, da bazeni po cijelom Zagrebu budu dostupni svim građanima i da nemamo ovu situaciju da na istoku u središtu grada imamo bazena, a da na zapadu nismo imali do sada ni jedan. Ovo, kažem, neće biti samo jedan veći bazen, već će biti jedan manji rehabilitacijsko-edukacijski bazen, bit će ovdje sauna, bit će fitness, bit će wellness, bit će korektivna dvorana, tribine, tako da jedan multifunkcionalni prostor prvenstveno za rekreaciju građana. I radi se zapravo o jednom kupalištu modernog tipa u takvom smjeru idu mnogi gradovi u Europi, tako da evo ide sada i Zagreb sa ovim projektom. Ono što evo tu bih možda još izdvojio da je to, obećali smo početak radova u srpnju i nekako evo do kraja srpnja doista imamo početak radova. Podsjetio bih da smo nedavno isto tako počeli radove na još jednom projektu 20, to jest projektu koji se obećavao više od 20 godina, to je obnova doma sportova. Tako da krupnim koracima grabimo u obnovu sportske infrastrukture i gradnju nove sportske infrastrukture, jer kao što znate od univerzijade, znači gotovo 40 godina u Zagrebu, izuze samo nekoliko sportskih objekata se nije ulagalo u sportsku infrastrukturu. Ti nekoliko sportskih objekata su bazeni, to su utrine i setice, i to je sportska dvorana Arena. To je to što se napravilo zapravo od sportskih objekata u zadnjih skoro 40 godina. A svi sportski objekti koji su izgrađeni za univerzijade ili nešto ranije, poput recimo doma sportova, su u jako lošem stanju. Tako da je potrebna njihova obnova i zato idemo u obnovu, to jest pokrenuli smo obnovu doma sportova koji će koštati dosta, ali smo isto tako pokrenuli obnovu i Krančevićeve, odnosno proširenje stadiona Krančevićeve. Znate da radimo na Maksimirskom stadionu. Počeli smo isto tako i na pripreme za projektiranje za obnovu košarkaškog centra Draža Petrović. Radimo isto tako projektiranje za obnovu hipodroma. Isto tako ćemo uskoro se početi baviti i obnovom šalate, tako da doista želimo u punom smislu te riječi uložiti u sportsku infrastrukturu na način na koji je to trebalo napraviti zadnjih 40 godina i želimo to nadoknaditi u što kraćem roku. Ovaj projekt je investicija od 32 milijuna eura. Za sada će biti financirana iz gradskog proračuna i djelomično kroz suradnju sa Europskom investicijskom bankom. Znate da smo se prijavili za EU fondove i
i oko toga imamo tužbu na Upravnom sudu. Bez obzira kako ta tužba prošla, ovaj projekt ide dalje i za njega smo, ukoliko ta tužba ne prođe u našu korist, osigurali sredstva iz gradskog proračuna. I da bude kvalitetno izveden i da onda se nađemo za 18 mjeseci i da otvorimo prvi bazen na zapadu grada u povijesti Zagreba. Evo ga, osjećam.